Za otprilike pola sata u Loparu na otoku Rabu počinje festival sambe. Stotine ljubitelja sambe plesaće na razijskoj plaži. Klaudija, znaš li ti možda korake? Pa još ne znam korake, ali mislim da ću ih tijekom ove noći svakako naučiti. Rajska plaža ovdje u Loparu domaćin je 7. po redu festivala sambe. Za nekoliko trenutaka, odnosno za otprilike pola sata, ovdje će izaći na stotine sudionika, plesačicu sambe, plesačicu zumbe, svirača. Ovo iza mene su sada dečki iz Mađarske, a tijekom noći ovdje će biti oko 5000 posjetitelja koji će uživati u razigranom i vrućem ritmu sambe. Sa mnom je i Miljen, DJ i organizator. Zašto je ritm samba i ritam njezim tako zavodljiv? Pa zavodljiv ovo mjesto, ova rajska plaža, zato se zove Paradise Samba Festival, jer ovo je najsličnije mjesto brazilskoj Copacabani, zato smo i doveli ove prekrasne brazilske ritmove. Znači imamo i bubnjare i plesače i cijelu večer ćemo i učiti i ljude plesati. To nećemo samo mi plesati, nego i svih 5000 ljudi koji će doći ovdje. Tako da večeras, ako niste, još stignete prvi trajekt na Rab, u Lopar, dođite plesati sambu s nama. Evo toliko sa Raba i sa Lopara i rajske plaže. Dođite koji stignete i naučite plesati sambu. Ante, atraktivne plesačice, rajska plaža, samba, može li bolje?